Lijep pozdrav svima! Moje ime je Slavica Jurčević i u ovom ću vam videu pokazati skretanje robota. Ukoliko želimo da se naš robot okreće u željenom smjeru, moguća su dva načina. Prvi način je skretanje s blagim pomakom naprijed, a postiže se tako da se robotu zaustavi jedan motor, vrijednost mu se postavi na 0, a da se suprotnom motoru postavi određena pozitivna ili negativna vrijednost. U tom slučaju robot će skretati u željenom smjeru, ali sa određenim blagim pomakom naprijed ili nazad, ovisno o smjeru snage motora koji se giba. Kada lijevi motor ima snagu 80, a desni 0, robot skreće u desno, s blagim pomakom naprijed. Kada pokrenemo simulaciju, robot se kreće ovako. Kada lijevu snagu motora postavimo na 0, a desnu na 80, tada će robot skretati u lijevo sa blagim pomakom naprijed. Nakon što pokrenemo simulaciju, robot se ponaša na ovaj način. Skretanje s rotacijom u mjestu drugi je način skretanja robota, a postiže se na način da se robotu postave jednake vrijednosti snage motora, ali suprotnog smjera. U tom slučaju robot će se rotirati u željenom smjeru, ali bez blagog pomaka unaprijed ili unazad. Robot će se rotirati u mjestu, odnosno oko svoje osi. Kada lijevi motor ima snagu 80, a desni motor minus 80, robot skreće u desno s rotacijom u mjestu. Pokrenuta simulacija izgleda ovako. Kada lijevi motor ima snagu minus 80, a desni motor snagu 80, tada se robot rotira lijevo s rotacijom u mjestu. A pokrenuta simulacija izgleda ovako. To bi bilo sve u ovom videu. Hvala na pažnji.